Čovjek više može dati i koji je to primjer jači i uvjerljiviji od onoga da golim prsima je spreman i brani svoju zemlju. Ali ima nešto. Ja kod toga ostajem i to je moj imperativ dok sam živ. Na odnosu prema ratnicima Hrvatske domovine, prema ljudima koji su dali svoje živote, prema ljudima koji će još i dati, Hrvatska polaže povijesni ispit sama pred sobom. Tu Hrvatska prolazi ili dobiva negativnu ocjenu. Dostojanstvo, materijalnu situaciju i sve ono što će u krajnjoj liniji glasiti. Ponosan sam na svog oca koji je pao, jer zemlja u kojoj živim u svojoj Hrvatskoj vodi računa. Vodi računa o dostojanstvu moga oca, vodi računa o dostojanstvu mene. Najgorja bi bila stvar da zaboravimo taj dug i da se počnemo ponašati sami smo sebi dovoljni i sami smo sami učinili.